Dobroveče, poštovani gledaoci, ovo su vijesti u 7. Mi je ispričao. Moje ime je Melina Numanović i vodit ću vas kroz životinjsko carstvo. U ovoj emisiji upoznat ću vas sa velikom mačkom koja je često glavni junak crtića. Sada sigurno pretpostavljate o kome je riječ. Radi se o kralju životinja, afričkom mačku. Djeca manje doživljavaju slike od mlađe djece, ali ih se ipak mogu uplašiti. Djeca mogu se također prepasti. Hi, I'm Spider Kid. I got bitten by a reactive spider, and then I got superpowers to climb walls and to shoot webs like this. And then I'm gonna show you some moves, my moves. This is a butterfly kick. This is a butterfly kick, and then this is Poštovani gledaoci, dobar dan, vrijeme je za dječju emisiju Mali a veliki. Danas ćemo se puno igrati i puno pjevati i naučiti kako se lijepo ponašati. Imamo i nagradni kviz. Naša maskota Pipi će vam postavljati pitanja i dodijeliti nagrade. Pozovite nas na telefon, šaljite nam i vaše likovne radove na temu proljeća. Pingvini žive na Arktiku, jedu svježu okeansku ribu, gegaju se na snijegu, a kližu na ledu. U današnjoj emisiji ćemo vas informisati o tome kako se zaštititi od zaraze koronavirusom, kako se koronavirus prenosi i ostale informacije koje su nam važne. Poznato je kod lavova i drugih mačaka da spavaju na leđima, da se što manje griju. and look at this. And this is another. And hope you enjoy. You can follow me on Spider-Man Kid. Kada stanu u vrstu, izgledaju mi kao vojnici, a postaju mi jako smiješni. Simptomi zaraze su povišena tjelesna temperatura, kašalj, kratak dah, bolovi u mišićima, umor, gubitak okusa i mirisa. Približi nam se kraj emisije. Hvala svim našim gledaocima. Ostanite uz nas u drugim emisijama. Doviđenja.